Bivši satanist John Ramirez poznat diljem svijeta po svojim očnim svjedočanstvima i razotkrivanjima dijela tame. Na jednom od javnih nastupanja rekao je ovo: a neka nam bude na duhovnu izgradnju. Ja ne živim kao većina vjernika, ja živim u knjizi dijela. Kamo god ideš, ako ljudi vide tebe, propuštaju. To nije dobro. Kamo god da ideš u trgovinu, na posao, ljudi ne treba da vide tebe, već Isusa. Jer kuda god da idem, ne želim da ljudi vide mene, želim da vide Isusa. Jer dobro kad činim, to je sve zbog njega. Ja želim biti hodajuća Biblija, hodajuća crkva. Kad to luja udari, ti znaš tko je s tobom. Tko će te nazvati i pitati kako si, treba li ti pomoć. Nećemo se sjećati kako smo izgledali. Kako je tko bio obučen, sređen. Tko je vozio kakav auto. Ne, samo ćemo se sjećati tko je pružio ruku u oluji. Tko je bio Kristom. Takvi trebaju biti Kristovi. Da nam je više stalo do toga kako se ponašamo prema ljudima. Netko mora ustati za Isusa. Netko mora ustati za kraljevstvo. Dosta je skrivanja. Kršćani su nedjeljom, ali kada dođe ponedjeljak postaju sramota za evanđelje. Pogledajte ih na poslu. Govaraju, zar predstavnici Isusa to rade? I vrijeme je da netko već jednom prekine s tim lakim kršćanstvom i krenemo stvarno živjeti za Krista. Zar da se bojiš čovjeka i što će ljudi reći o tebi? Što ti mogu? Nisu mogli zaustaviti Petra, nisu mogli zaustaviti Pavla. Što onda može nas zaustaviti? Ne dopusti si da postaneš mlak. Zatvori vrata zlu u tvom životu. Pitamo se što se događa, idem na mise. Ali pravo pitanje je što radiš između, kako se ponašaš. Jesi li sebičan, govoriš li smeće, gledaš li smeće i onda još držiš krunicu u rukama. Biblija je jedina na planeti koja je najstarija, a čiji je autor još živ. Biblija je knjiga koja će ti otvoriti oči i srce. Nemoj živjeti na pamet. Kršćani danas žive na pamet, ne čitaju Bibliju i to je problem. Zapitaj se kakva je atmosfera tvoga uma. Jesi li isti kao što si bio i prošle godine ovo doba? Jer ako jesi, to znači da ne donosiš ploda. Zašto stojiš? Izvana svi izgledamo dobro, ali iznutra nered. Je li tvoj um obnovljen? A obnovit ćeš ga samo riječima iz Biblije. Jesi li to znao? Nećeš ga obnoviti gledajući TV emisije. Ne izjednačujte se s ovim svijetom, nego se promijenite obnavljanjem mišljenja svojega, obnovom svoga uma, da kušate što je volja Božja, što je dobro, ugodno i savršeno, stoji u Bibliji. Susao sam kršćane koji su mi rekli, bojim se Sotone. Kako se možeš bojati stvorenja? Kako se možeš bojati onoga komu je poraz zajamčen? Onomu koji ti ne može ništa ako mu ti ne dopustiš. Sotona će staviti kušnju pred tebe, ali u tvoje volji, u tvoje moći da mu kažeš da ili ne. Bog nam je svima dao samo kontrolu. Naša je moći da stvarno budemo vjerni. Tvoje moći da budeš svojoj ženi vjeran. Zar ne znaš kojem Bogu služiš? Zar da se bojiš Sotone? Žalosno je kad ljudi ne znaju da se najveća bitka odvija u umu. Nikad ti Sotona neće stati pred tebe u obliku zmaja i tući se s tobom. Doći će ti u tvoj um, šaptat će ti negativno. Kako ćeš se boriti protiv njega? Neprijatelj zna da ako te dobije u umu, da će te lako pobijediti. On zna da ako ti cijeli dan u umu govori negativno protiv neke osobe, da ćeš se ti loše ponašati prema toj osobi. Jer ako cijeli dan negativno razmišljaš o nekome, naravno da ćeš se i loše postupati. Stoga moraš to zaustaviti. Moraš zaustaviti svaku negativnu misao. Mijenjati je sa istinom iz Biblije. Kad ti dođe osuda, govori naglas, ja ne sudim. Pisano je, sudi, neće ti biti suđeno. I tako se dobivaju bitke. Tako se obara utvrde koje Sotona gradi u našim mislima. Sotona zna što te živcira.
Može ti poslati drugu osobu koja će namjerno raditi to što tebi smeta samo da te isprovocira, da te natjera u mržnju, u svađu, neopraštanje. Ali znaš što radi s tim? Shvati to kao test. Kad te sljedeći put osoba s posla naljuti, prihvati to kao test. Reci, Bože, sad mi je prilika da ovo podnesem kao Božje dijete. Ostaću miran, ostaću ljubazan, blagoslovit ću tu osobu. Pisano je, blagoslovi svog neprijatelja. Ne proklinji, već blagoslovi. Ne osudi, ne ogovaraj. Jer pravi neprijatelj nije mi taj čovjek, nego Satona. Ne možete se Satonom boriti njegovim oružjem, mržnjom i agresijom. Jer ako krenete tim putem, postaćete zli. Molitva je naše oružje. Svladanje vlastite volje je naše oružje. Kad želiš postupiti agresivno, ti ne postupiš. Slušanje Duha Svetoga. Jer ako zbilja budeš slušao glas Jahve Boga svoga i držao zapovjedi, vršio ih iznad svega, uzvisit će te Bog, blagoslovit će te. Izaberi radije voljeti nego biti voljen. Ne traži pažnju od ljudi, traži pažnju od Boga. Sam Jahve ide pred tobom, On će te obraniti. Ne boj se, ne dršči, ne udara jezikom na bliže svoje. Bog, boj se Boga, vrši njegovi zapovjedi, u tome je sav čovjek. Kad te čini zlo neki čovjek, taj čovjek šteti više sebi nego tebi, jer svaki će stati pred Gospodina i dati račun za sebe. Stoga ti se brini o tome, hoćeš li ti ući u kraljevstvo Bože, pusti se druge. Ne da emocijama da te kontroliraju, emocije te ne smiju kontrolirati. Naravno da će osjećaj ljutnje doći, osjećaj ljubomore, ali ne smiješ postupati s njima. Čim naglas izgovoriš ljutnju ljubomoru, odmah si ljubomoran, odmah si agresivan. Stoga se sjećite osjećaj i te misli, bori se protiv njih, ne postupaj po njima. Pozvani smo tako živjeti, pozvani smo biti stabilni, pokazati duhovnu zrelost. Vrijeme je da se probudimo i krenemo živjeti kršćanstvo, krenemo donositi Isusa ovome svijetu kojeg očajnički treba svoga Boga. Svaki čovjek je Božje dijete i Bog svakoga od njih želi nazad u svome kraljestvu. Stoga moli za ljude, moli za one koji ti čine zlo, jer njima su molitve Božje i više potrebne. Da im se Bog smiluje, da ih obrati, da ih spasi. Ne ljuti se na njih jer ne znaju što rade. I reći ću vam, do čitavog svijeta ništa ne držite. O, kolika je slast i utjeha onome koji u času smrti ne bude vezan ni za koju stvar na svijetu. A ako želiš biti duhovan, odrekni se svega. Pobjedi sebe i savladat ćeš svijet. Reci naglas, ja imam moć i autoritet nad neprijateljem. Mogu sve u Kristu. Misli jako i bit ćeš jak. Odrekni se svih slabašnih misli. Ne daj Satoni da ti šapče na uho. Probaj bez kukanja. Bori se. Negativizam mora van. Odluči se za Krista. Kao što sportaš ne može dobiti nagradu ako ne igra po pravilima, tako niti nećeš dobiti nagradu ako ne bude živio Božju riječ.